Euro po euro do vlasništva nad zemljištem koje godinama održavaju. Zahvaljujući donacijama građana, njuškavi banditi dosad su prikupili oko 1200, no za kupnju zemljišta to nije ni približno dovoljno. Negdje je cijena otprilike ta, mi smo stavili u kampanju oko 6000 eura, to će se naravno još procijeniti, oni bi to prodali i to bi nama bilo velika, velika stvar da je to naše. Jer tada bi mogli početi s izgradnjom skloništa. Onda bi uredili sklonište, prostorije, moramo karantenu napraviti kad kupimo pse, postoje koje kakve zarazne bolesti, opasno je dovesti psa u sklonište, mi reskiramo, imali smo i problema, pa bi onda uredili sklonište kako treba. Nužno je, kaže, stvoriti uvjete koji će zadovoljiti barem osnovne životne i higijenske standarde. Trenutno skrbi o 50 pasa i 6 mačaka. U zimskim uvjetima briga o njima još je teža. Prvenstveno je, mi smo odvojeni od sela, znači nemamo dobar pristup ni cestu, nemamo vodu u skloništu, vozim kontejnerima, traktorom, ali ništa ne možemo raditi baš zbog toga što to nije naše. Kad bi uspjeli otkupiti, onda bi mogli urediti sklonište. Našli bi donatore, vjerovatno ima dobrih ljudi, uvijek nam pomažu, pa bi uredili i opremili to sklonište da bude ugodnije i meni koji sam tamo i psima. Za ostvarenje ovoga cilja treba još dosta materijala i novca, a mjesečni troškovi i ovako su prilično veliki. Ljudi koji nam uskoče, uzmu nam životinju i drže kod sebe, mi moramo platiti smještaj za tu životinju. Nađe se ljudi koji besplatno, ali jako malo, tako da recimo mjesečno samo za to dajemo 1500 kuna. Veterinarski troškovi, imamo popust, jako dobru suradnju s veterinarima u Đakovu, imamo popust 30% na usluge, ali negdje 10.000 kuna svaki mjesec. Na veterinare, na hranu, na gorivo. Još k tome i mjesečna stanarina. Dio pasa uspiju udomiti. Ove godine 40-ak. No Elvis ističe, na jednog udomljenog nađu 3 bez doma. Napuštanje pasa mogu spriječiti, smatra, samo visoke kazne. Iako pomaka u svijesti o brizi za životinje čini se nema, suradnja s općinama u posljednje vrijeme daje pozitivne rezultate. Trenutno, unazad, kažem, ja sam dosta dugo u tome, osjetim veliku promjenu. Mnogi još nisu uredili što bi trebali po zakonu, trebali bi imati ili registrirani azil ili ugovor sa registriranim skloništima za zbrinjavanje pasa, još uvijek neki nisu, ali evo u zadnje vrijeme smo dosta zadovoljni jer spremni su platiti barem veterinarske troškove kad se nađe pas na njihovoj općini i sve više općina sudjeluju u tom, tako da mi to isto daje nadu da će se ipak to promijeniti. Nade su uprte i u građane. Svi koji žele dati svoj doprinos mogu to učiniti na internetskoj platformi GoGetFunding.